Ova tema, ja osoba s čarobnim glasom, a svi hoće da upravljaju mojim životom i hrvatski luđački, veteranski generali, doktori, policajci, obavještajne službe, sva ta njihova robovlasnička, vojno-policijska, doktorska banda, sva pokušava ilegalno i protuzakonito upravljati tuđim životom. Šta vi mislite ko ste vi, luđački hrvatski generali, veterani, policajci, doktori? Znate da je robstvo ukinuto 1800 i neke godine. U Hrvatskoj nema robstva, znate, ni u Europi postoji demokracija. Što bi rekao svim vama hrvatskim luđačkim generalima i policajcima, i vojnicima i doktorima i biznismenima da ne smijete voditi robstvo. Jer je robstvo ukinuto još prije 200 godina i odustanite od robstva jer ste ono stvarno svi luđak. Ne možete vi iskorištavati tuđe živote u svoju korist. I to ne možete iskorištavati ni osobe čarobnog glasa ni nikog drugog.